2016. nas je Microsoft opet za Hrvatsku proglasio partner godine, pa smo odlučili to objaviti jer je jedna interesantna ta činjenica, smo 2013. Bili partner godine, mogli bi reći za tehnologije koje su bile potpuno drugačije nego zbog kojih smo to ove godine. Znači 2013. još uvijek jako prevladavao klasični, znači IT, Active Directory, Exchange, SQL. U 2016. smo to dobili zato što smo jedni od vodećih implementacije cloud tehnologija. Azure, Office 365 tehnologije koje su prije 3 godine bili tek u početcima ako su uopće postojali. Evo, i u stvari smo ponosni na tu našu uspješnu transformaciju iz nekog klasičnog IT-a u cloud solution providera. Mislim da je konačno došlo naše vrijeme, gdje ovo koje zovemo danas digitalizacija, ali digitalna transformacija, da informatika ulazi u sve pore društva, konačno u svijetu, definitivno i u Hrvatskoj se spominje. Nikad nije bilo ljudi koji se bave informatikom, nikad lakše nisu nalazili posao i nikad nije bilo više kupaca i više projekata. Ja mislim da je ovo izvrsno vrijeme. Istina, mi smo prošle godine više izvozili nego radili u Hrvatskoj, ali možda, ako hoćete reći, možda u Hrvatskoj nije dobro vrijeme za informatiku, jer se mi bavimo stvarima još iz prošlog stoljeća i tu još ne naziremo ono kraj, pa sad taj prelazak, ali i u Hrvatskoj se stvari pomalo pomiču. Jedna počast nije to je ono, mi smo veseli kad Microsoft to prepoznao, a neće biti ništa to, možda samo još više odgovornosti i više očekivanja od Microsofta, nema to konkretnog, osim počasnog, dakle, tog smisla.